Pozdrav svima, dobrodošli u ovo novo izdanje, odnosno novi klip na Dignity Food YouTube kanalu. Ovo je, ajmo reći, jedna možda specijalna emisija serijala Pizza Edition. Meni dugo nije bilo na kanalu, samo sam snimao, radili smo, što ste vidjeli, Edine nevjerovatne pizza recepte. Ne mogu vam opisati kako su dobre oni pizze. Znači, prva sezona je završena, mislim da je Buffalo Chicken Pizza najbolja koju smo radili, napravili smo koliko možda 7 komada. Obavezno preporučujem da je probati. Odlučio sam da napravim jedan klip gdje ću svo ovo znanje koje sam pokupio od Edi, koje sam ja stekao mojim iskustvima, odlučio sam da napravim klip u kojem imamo tri vrste pice, odnosno tri vrste tijesta za picu. Ono od 30 minuta bez kvasca, ono od 8 sati i ono od 24 sati. Ovo od 30 minuta već ste vidjeli na kanalu, dakle, odnosno sve recepte ste vidjeli na kanalu, ali ja ih evo danas onako testiram sve zajedno. Dakle, pizza od 30 minuta, uglavnom ćete i napraviti i ispeći pizzu za 30 minuta. Druga pizza je od 8 sati, dakle, tijesto da opstoji 8 sati na sobnoj temperaturi. I imamo treće tijesto, a to je ono koje zahtjeva 24 sata fermentaciju. Krećemo sa tijestom od 30 minuta, tako da ćemo na kraju klipa vidjeti koje je najbolje tijesto za pizzu. Što se tiče sosa, koristit ću onaj Edin recept ili luk koji je ispržen, odnosno roasted, kako to kod nas dođe. Ono samo prepolovite i stavite na tavu malo da je onda bio boji. Posljedak ja nemam svjež, ali koristit ću začinski. Doći malo origana i mislim da je to to i naravno ovaj sok od paradajza. A što se tiče toppings, bit će samo mozzarella, da dakle svaka pizza bude ista, a da tijesto bude različito. Dakle, za ultra brzo tijesto za pizzu trebat će vam 400 g brašna, nekih 200 malo jače mililitara pa mlake vode, supena kašika maslinovog ulja, kao što vidite čajna kašika praška za pecivo i soli, ja koristim himalajsku, vi možete koristiti koju god želite. Dakle, sve to ide zajedno u jednu posudu. I miješajte. Tijesto je ovako gotovo i možete ga ostati nekih 5 minuta samo dok pripremite sos i zagrijete rernu na 275. Zajedno sa tepsijom unutra, pošto će ta tepsija, stavit ćemo picu na vruću tepsiju. Uzmite ovako bijeli luk, izrežite na pola i stavite u tavu malo i samo ga onako prepršite. Dakle, dobit ćete ovako luk, očistite. Dakle, u pola litra paradajz sosa stavite luk, soli. Ne morate pretjerati, vi stavite koliko vi želite. Oregano, po želji naravno. I naravno, ako imate svježeg basilika, ja nemam, tako da ću dati ovako. I ovo sve možete u blender ili ovako sa štapnim mikserom. I to je to. Kad smo završili sos, vrijeme je da tijesto formiramo u obliku pici. Možete to rukama ili oklagijom, kako vam je god lakši. Ja ću zbog brzine iskoristiti ipak oklagiju. Ali malo rukama, što da ne. Da malo istanjimo tijesto. Picu zatim stavite ovako na ovaj papir za pečenje. Stavite sos i zatim stavite
mozzarella. Ili naravno sir koji god želite. A naravno možete staviti i bosiljka, ja nemam svježi kao što sam već rekao. I dakle sad ovo sve ide na vruću tepsiju u rernu na nekih 10 minuta. Evo ga, prva pizza je gotova. Izgleda onako dobro, malo mi je ispala deblja. Malo sam je previše ostavio u rerni, ali mislim da bez obzira će biti. Pravo dobro. Znači, mekane, kažem, mogu ispati još tanja, ali pojest će se. Idemo da vidimo kako će se pokazati tijesto koje smo radili 8 sati. Dakle, recept za tijesto od 8 sati treba će nam 400 g brašna, 200 ml vode, i treba će nam 5 grama ili neka jedna čajna kašičica suhog kvasca. To ćemo dodati u toplu vodu, malo primiješati i pustiti ih da odradi svoje. Također treba će nam i nekih 10 grama soli. Vodu sa kvascem dodajte brašnu i dobro izmiješajte. I naravno formirajte tijesto. Otprilike u ovoj fazi dodajte i sol. Još malo možete miješati ovom kaškom drvenom, kako se već zove, i onda fino preuzmite rad rukama. Ovako tijesto ostavite 8 sati na sobnoj temperaturi. Idemo dalje na pizzu broj 2, to je ona sa tijestom od 8 sati. Iako sam namjeravao da sve pice budu iste, pošto imam malo društvo ovdje, obzirom jel da ne mogu pojesti sve tri pice odjednom, ja sam samo jel čovjek, odlučio sam da pice ne budu sve iste. Dakle, prva će biti, ajmo reći, margarita, na drugu će ići još dvije vrste sira, osim mozzarella, i naravno stavit ću malo sučki. Don't judge me. Stavljam čedera, ovo je suha mozzarella, onako samo malo u tragovima. Stavit ćemo još sad sučki i to pravo puno. I na kraju još mozzarella. Ovi, ajmo reći, svježi. I ova pizza ide u rernu na nekih 10 minuta, ali zavisi koliko vam je jaka struja i koliko je treba, jel, da se napravi. Idemo da vidimo kako nam je tijesto broj 2, dakle tijesto koje je stajalo 8 sati i ovo je naravno bilo s kvascem, ali suhi. I to je totalno već drugačije. Idemo, odredimo prvo da pojedemo ovu pizzu i onda ćemo da pripremimo i tijesto broj 3 koji ćete, obzirom da stoji 24 sata u frižideru, izvaditi malo ranije, nekih 15-20 minuta, malo da sobaju temperaturu da se tijesto opusti. Dakle, tijesto od 24 sata treba će nam svježi kvasac, 5 grama, soli 13 grama, 280 ml vode i 460 grama brašna. Dakle,
I ovako pripremljeno tijesto ostavite 24 sata u frižider. E, idemo da vidimo šta nam donosi i tijesto broj 3. Dakle, tijesto koje je stajalo u frižideru 24 sata. I za ovo tijesto bit će dakle isti sir, jer se evo ekipi svidjela baš ova druga pizza. Dakle, malo cheddar, malo suhi mozzarella i normalni mozzarella. Svježi. I ova pizza ide dakle u rednu, već zagrijanu i već zagrijanu tepsiju, tako da možda nekih desetak minuta. Evo nas kod pice broj 3, tijesto koje se fermentiralo 24 sata. Ali je stvarno pre mekano. Tako da, ako imate vremena, ne znam šta već ne, da pravite ovo, odnosno jel da pripremite tijesto 24 sata prije, slobodno koristite ovo. Ako nemate vremena, a želite jel pizzu, onda ono 30 minuta, ali ono je nekako najgore, jer nema kvasca i nije da kažem, omekšalo. A drugo isto, prilično dobro, ali ipak ja mislim ovo 24 sata je najmekanije i najbolje. Ja i ekipa idemo smlati ovo što je ostalo. I se vidimo u sljedećem nekom klipu, pratite me na Instagramu. Naravno, pratite se ovdje na YouTube-u, komentirajte, lajkajte Instagram, pratite Facebook i vidimo se u nekom novom videu. Ćao!